Na prvu nedjelju do Šašća nadbiskup metropolit Bosanski Vinko kardinal Puljić podijelio je sveti red đakonata dvojici članova Franjevačke provincije Bosne Srebrene. Za đakone su u katedrali Presvetog srca Isusova u Sarajevu zaređeni fra Silvio Zlatarević i fra Mario Dadić tijekom mise kojom je presjedao kardinal Puljić u zajedništvu s fra Jozom Marinčićem, provincijalom Franjevačke provincije Bosne Srebrene, te profesorima i odgojiteljima bogoslovnih odgojnih institucija kao i većim brojem drugih svećenika. Nakon što su kandidati predstavljeni i izabrani za red đakonata, a kršćanski puk izrazio zahvalnost Bogu za taj čin, kardinal je uputio prigodnu homiliju. Mi zapravo u Došašću idemo u susret onome koji je očitao svoju ljubav, utjelovio se i rodio se, darovao nam se. I zato želimo Došašće doživjeti kao vrijeme prepoznavanja Božje ljubavi, da smo voljena bića. Jer čovjek, kad je svjestan da je voljen, ima jednu unutarnju sigurnost i jednu snagu, psihičku snagu, jer to ne dolazi od njegove fizike, niti od sredine. To je snaga vjere. Vrhbosanski nadbiskup obratio se na osobit način i ređenicima, istaknuvši kako trebaju živjeti ono što navještaju. Danas svetim redom postaju prvi službenici oltara, pomoćnici svećenicima i biskupima, službenik, služe Kristu koji se žrtvuje, a njemu služiti to znači sam biti spreman za žrtvu. Zato, dragi ređenici, ako želite u životu biti sretni, shvatite ljepotu služenja, ljepotu žrtvovanja, jer samo tako otvarate srce za onu vjerničku sreću. Nakon propovjedi, kandidati za ređenje izrazili su spremnost prihvatiti posvećeno beženstvo, održavati bogoslužje časova, te poštovanje i poslušnost dijecezanskom biskupu i zakonitom redovničkom poglavaru. Kardinal Puljić polaganjem ruku i posvetnom molitvom kandidatima za svećeništvo podijelio je sakrament svetoga reda đakonata. Potom su novozaređeni đakoni uz pomoć svojih župnika obukli službenu liturgijsku odjeću te na kraju obreda primili evanđelistar iz nadbiskupovih ruku i s njim izmijenili cijelov mira, a zatim pristupili služenju kod oltara. Na kraju mise kardinal je čestitao ređenicima i na osobit način njihovim obiteljima te župnim zajednicama i pozvao sve da ih i dalje prate svojom molitvom.